Da li je dozvoljeno koristiti lijekove u čijem sastavu u u deklaraciji proizvoda stoji da sadrži neku vrstu alkohola. A prvo, ako postoji, znači to vjerojatno ako stoji onome u jeli, sastavu, znači da ima jeli, alkohola. Ako postoji zamjena, ne treba se koristiti. Kod doktora treba pitati, ako se zna, znači propisao je doktor, doktorica kapi za dijete, da se pita imaju alkohola. Doktor to obično znaju. Ako ima, ima li zamjena? Ako nema, ne smije tako koristiti. Šejh Ibn Baz, Ibn Usejmin i druga ulema je to dozvolila. Kažu, to je mali procenat koji se tu, on se znači, rastvori unutar znači, lijeka i on ima posebnu znači, funkciju. Kažu, to nije velika količina, ne može opiti. I kažu, to ne smeta našto ako nema znači, ovaj, znači, zamjene, pa je to znači, dozvoljeno.